Bismillahirrahmanirrahim. Sa imenom Allaha subhana, milostivog, samilosnog. Lehu ma fis samavati wa ma fil ard. Njemu pripada, njegovo je sve što je na nebesima i sve što je na zemlji. I ono između njih. I nebesa i zemlja. I iznad njih. More i kursi i arš. I nosioci. I džennet i džahennem. I sve ostalo Allahu pripada. Allah subhanahu wa ta'ala, to vjeruju svi vjernici da je Allah sve stvorio. Također ništa mu kontrol nije umaklo, ništa nije izgubio na hudbama, nije nemoćan. Sve što je stvorio on posjeduje. Pa ako ti šta treba, njemu se obrati. A ne nekome sem njega. I daće ti. I ne boj se. I pazi se kako se ophodiš prema bilo kome, jer njegove je sve. Allah subhanahu wa ta'ala sve posjeduje, sve održava, sve opskrbljuje, sve kontroliše, svim upravlja. Pogledaj u nebo i sve što vidiš na nebu i što ne vidiš jer nema gore nikoliko je pedara da jedan melek ne stoji. Allah ih održava. Pogledaj koliko samo ptica ima. Allah ih opskrbljuje. Spusti pogled oko sebe. Koliko je ljudi i džina još više koji ne vidimo, a tu su. Allah ih održava, opskrbljuje, upravlja, kontroliše, liječi, upućuje, u zabudu odvodi, pomaže, odmaže, oživljava, osmrćuje itd. itd. Njegovo je sve. Spusti pogled u travu, a da ne idemo ispod zemlje. Vidi svjetove dole koliki, koji su. Pogledaj dva mrava ili nešto drugo kako se hrvu. I znaj da će Allah jednog pomoć, drugog odmoć. I da Allah sve to gleda i nadzire. I opskrbljuje. I ono koji je krenuo po nafaku, Allah će mu dati ono što mu je propisano, ne ono što misli. Ništa mu ne umiče. Ne izmiče kontroli. Pogledu. Ili bilo kojoj osobini. Njegovo je sve.